Što? Bježi. Što je to bilo? Ne. Moja kuća! Što si učinio? Pa dečki, želite li zaraditi nešto novca? Mojoj lutki i meni treba udobno mjesto. Mora biti posebno. Na posao. Oh, da, sve se događa. Jedva čekam vidjeti rezultat. Pa, Barbie, imat ćeš prekrasnu kuću. Da, evo novca. To je cijeli dvorac. Wow, stvarno cool. Pogledaj ovo, Phoebe. Imam bolju ideju. Izgradit ću svoj vlastiti dvorac i neće biti ništa lošiji. Malo strpljenja. Što misliš? Pa, nešto nedostaje. U redu, dođi k meni. Želim svijetli dvorac. Hajdemo to napraviti. Tvoj dvorac će biti najsvjetliji i najšareniji na svijetu. I vrlo skup. Pogledaj, kako ti se sviđa? Skoro sam gotova. Pogledaj ovu prekrasnu Barbie ružičastu boju. I ostatak detalja. Wow, sviđa mi se. I još jedna stvar. Pa, i ja to želim. Nema šanse. Ukrasit ću ovaj dvorac dijamantima kako bi izgledao nevjerojatno skupo. Lijepo. Ne zaboravimo na krunu. Pogledaj ovu ljepotu. Sjaj! Što se događa? Ej! Također bojim svoj dvorac. To je prilično zabavna aktivnost. O, da! Gotovo je. Savršeno je. Ne trebamo ovo ni ono. A ovo je savršeno. Vrijeme je da ukrasim svoj dvorac. Možda nisam bogata, ali ću sve učiniti vrlo šarenim koristeći plastelin. Tako. Nevjerojatno je! Čisti me sada. To je bolje. A ovo je za tebe. O, hvala ti. O, zdravo lijepa djevojko. Tako si prekrasna. Sviđa mi se ova kuća. I meni se sviđa. Pa. Idemo dalje. Pogledaj ovu prekrasnu skulpturu. To je fontana. Tako sam sretan što ti se sviđa. Evo moje Coca-Cole, usput obožavam je i napravit ću svoju fontanu. Coca-Cola i Mentos. Znam, savršeno je. Hura! Što misliš, Phoebe? To je jednostavno smiješno. Dođi ovamo. Trebam da ga zavrtiš. Bit će gotovo. Izvolite, gospođice Phoebe. To je vrlo cool. Sada odaberimo interijer. To je savršeno.
Odličan izbor. U redu, idemo dalje. Uvjeravam vas, imat ćete najljepši, najsofisticiraniji i savršen interijer. Stavljam sve unutra. Tako, najbogatiji dvorac na svijetu. Pogledajte instrumente. Eto ga. Trci. Pa, moja lutko, dođi ovamo. Vau, tako je ugodno. Što je to? Hej, dečki, pozdrav svima. Imat ćemo sjajnu glazbu. Znaš, ovaj dvorac je prekrasan. Znam, volim svirati klavir. Tako se dobro zabavljamo. Sve. Idemo na ovu zabavu. Halo? Tako si smiješan. Ne plači, dušo. U redu. Hajdemo i mi napraviti nešto zanimljivo. Što imamo ovdje? Ne trebamo to. Koristit ću sušilo za kosu. To je apsolutno savršeno. Znaš što? Imat ćemo podu više boja. Hajdemo nešto prigristi. I pogledaj ovaj dekor. Wow, ovi zidovi su savršeni. Disko kugle, naravno. O, dobro, skinut ću čarepu, napunit ću je pijeskom. I tadam, imamo neke cool stolice. Dečki, vrijeme je za glazbu. Plešimo. Super! Pridružite nam se, ekipa. Svi plešite. Pa, glazba je stvarno super. Hej, dušo, dođi k nama. Nema šanse. Sada ću ti počešljati kosu, ovako. Tako sam pospan. Volio bih da imam mekani krevet. O, jadna stvar, ali znam što učinite. Napravit ćemo svjetlu i udobnu spavaću sobu za tebe. Vjeruj mi, osjećat ćeš se vrlo ugodno ovdje. Upravo ću stvoriti najcool krevet na svijetu. Evo ga. Ovdje ćeš imati savršen odmor. Svidjet će ti se. O, to je tako slatko. Upravo sam se trebala uplašiti, ali ne. O, izvoli, Barbie. Reci mi, je li to sve što si željela? Vrlo je ugodno. Dodajmo malo zelenila. To je cijeli vrt. Pa, i sada imaš novog prijatelja. Što? Imam novog prijatelja? O, kako su slatki! Što? Vau, što misliš? Pogledaj ovu prekrasnu spavaću sobu i tu je cijeli ormar za moju lutku. Oh, da. Stvarno mi se sviđa. A što je s tobom?
je jednostavno nevjerojatno i meni se stvarno sviđa. Tako mekano i udobno. Nije to. To neće uspjeti, a ovo je savršeno. Imat ćeš pravi bazen za plivanje. Ovo će biti prekrasno rekreacijsko područje. Ovo je tako prekrasno. I plutače, naravno. Hvala ti. Evo tvoje plaće. Darby, kako ti se sviđa? Tako ti dobro pristaje. Uživaj. Pa, zalijepimo to baš ovdje. Sada, spužve, napravit ću cool sofu. Oh, da, evo stolića za kavu, biljke i trebamo neke aktivnosti. Zašto ne pogledati cool video? Ovo je tvoja soba. Uživaj. Ovo je tako smiješno. Sviđa mi se. Wow, možemo li vam se pridružiti? Hvala. Ovo je tako zabavno. Daj 5. O, i ti 5. Nešto slično. Ovdje je tako cool. Biće zanimljivo. Pazi. O ne! Spasite se! O, bit će loše. Da, upravo ono o čemu sam ti pričao. Pa, to je apsolutno grozno. Fuj. Što si ovdje napravio? Kako si mogao? Stvarno mi je žao. O, sve je u redu. Ne brini, dušo. Neću dopustiti da te itko povrijedi. Dođi ovamo. Molim te, odnesi to. Mnogo bolje. Siđi dolje. Uf, odvratna sluz. Imam nešto. Evo, u redu. Sada ćemo izgraditi novu kuću bolju od stare. Skoro tamo. Dobar posao. I mi smo to učinili. Umoran sam. Obojimo našu kuću u ružičasti. Bit će vrlo slatka i ugodna. O, kako divno. Treba mi nešto. Bacimo čaroliju. Sada će moja kuća postati crna. To se događa. Oh, da. Super. Odlično sam obavio posao. Pa treba malo raditi. Malo strpljenja i uspjet ćemo. Wow, pogledaj sve te detalje. Znaš li što radim? Sada, hajde da to obojimo. I usput, pogodio si. To su stepenice. Wow, i predivno je i ružičasto. Sve sam napravila sama. Eto ga, spremno. Mogu se igrati. Pa, imamo i neke ljestve. A sada, vrijeme je da napravimo prozor. Neka bude vrlo lijepo i pomalo sumorno.
imat ću najcool kuću na svijetu. Skoro smo gotovi. Moram nacrtati sve detalje. Nije loše. Lijepo. Znao sam da će biti super. Pa dobro, moj prozor će biti svijetao i vrlo ugodan. Nacrtajmo cvijeće. Bit će nevjerojatno. Tako, dodajem različite boje. Mora biti svjetlo, definitivno netmurno. Sada okvir. Spremno. Wow, to je sjajno! Stvarno mi se sviđa. Uspjeli smo. Izvoli, Wednesday. Pa, ekipa, sada ćemo trebati ljepilo. Vrijeme je da ukrasimo zidove. Koristim slamke za to. Pogledaj samo. Prava duga. Ne želim ni gledati to. Pokazat ću ti kako sve učiniti sjajnim. To je to, moram to malo rastaviti. Sada zalijepimo naše dijelove zajedno. Evo ga. Naravno, trebam ga obojiti crno. Sada sivo. Skoro smo tamo. Pažnja svima. Imamo cool interijer, a ne glupo dugo. I definitivno nam treba kamin. Eto ga. Aha, što? Ne, ne. Oh, molim te, ne. Kamo ideš? Prate me. Što si rekao? Oh, moram trčati. Dođi k meni. Wednesday. Kako god. Smiri se, dušo. Napravit ću ti mekani i vrlo udobni kauč. Pogledaj kako je šaren. Ne zaboravimo na jastuke. Oh, mogu čak i ovdje igrati. Velika stvar. Učinit ću sve boljim. Wow, prilično dobro. U redu. Objesit ću to ovdje. Da, ti si pametna djevojka. Što misliš? Zar nije cool? Što sad? Izgleda da će nam ovo trebati. Shvaćam. Mjesto za šišmiše. Stavimo to tamo. Lijepo. Sve se slaže. Prekrasno. O, pogledaj ovo. Moja igračka ima puno odjeće. Kako ti se sviđa? Wow, radiš modnu reviju za sve. Prekrasno. Kako ti se sviđaju moje odjevne kombinacije? Nema šanse. Pa. Trebam li i tebe obući? Eto, izvoli. Daj, da vidimo čija je odjeća bolja.
Definitivno imam odgovor. Pa, imam zanimljivu škrinju. Ovdje ima toliko zanimljivih stvari. Super. Drago mi je da ti se sviđa. Moja kuća je jednostavno prekrasna. I moja kuća je slatka i ugodna. Pa gdje si? Ne razumijem. Ha? Oh, To je tako cool. Pogledaj. Lijepo. To je tako zabavno. I što bi to trebalo značiti? Ljudi, obavezno lajkajte ovaj video, ostavite komentar dolje i ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal. Bok!